Hope and Homes for Children je organizacija koja preko 25 godina je posvetila svoje djelovanje u pravcu unapređenja života djece bez roditeljskog staranja I one djece koja su pod rizikom od razdvajanja. Čvrsto vjerujemo da svako dijete treba da odrasta u porodici. Nažalost, realnost je danas drugačija. Veliki broj djece živi u institucijama, u domovima, sirotištima, kako je god nazvali, to nije dobro mjesto I odgovarajuće mjesto za odrastanje djece. It's extremely important for children to have a proper environment and proper caregivers from the beginning. If they are not cared for and if they are neglected, they will develop serious personality disorder later on in their life. Imali smo sreće da kroz svoj posao upoznamo Lost Sparrows, koji smo upoznali prije nekoliko godina. Sa zadovoljstvom I iskreno kažem da je to jedno divno partnerstvo. Prije svega, Lost Sparrows je pomogao kroz naš rad djeci I porodicama. Lost Sparrows je pomogao preko 500 djece I odraslih, ne samo porodica, nego I profesionalaca. Prije svega, ta pomoć se očituje u razmjeni znanja I iskustava, a naravno I nekim dobrobitima druge vrste. Prije svega, treninzi za roditelje, hranitelje, usvojitelje je nešto što je Lost Sparrows donio ovdje na naše prostor. Ja vjerujem da će naše partnerstvo I prijateljstvo trajati dugi niz godina na dobrobit I djece I porodica I nas kao partnera. Moram naglasiti da je svaka podrška ove vrste vrlo važna za Bosnu I Hercegovinu. Od srca želim zahvaliti njihov izuzetan rad I podršku koju pružaju Bosni I Hercegovini, odnosno našoj djeci I porodicama. Hvala još jednom od srca.